Bez obzira na platežnu moć, Hrvatice i Hrvati imaju sjajan modni ukus i možemo biti primjer ostalima. Imaju. To se vidi odmah. Hrvatice imaju ukus, to se vidi iz priloženog, samo da prošetate ovdje špicom gradom, vidjet ćete. Ili da čak prođete i po centrima, vidjet ćete, ok? I samo se sjetite ljetnih večeri po moru, kako su svi lijepo obučeni. Vidim jako i nekih hrabrih modnih uradaka. Uglavnom ljudi, čini mi se da se onako znaju obući, vidim dobre kombinacije, rekao bih da apsolutno da. Kako ko, mislim. Više ne nego da, ali ima izuzetaka koji se stvarno znaju lijepo obući. Cijenim da ljudi odijevaju ono u čemu se osjećaju dobro i ako se osjećaju dobro u onome što nose, onda im to i lijepo stoji. Dakle, da, lijepo je imati različitost i da se ljudi dobro osjećaju.